Bok, evo nas na drugoj virtualnoj radionici 3D printanja. Danas ćemo se baviti gotovim modelima. Za početak otvorit ću na internetu program Tinkercad u besplatnoj verziji i napravit ću jednostavan privjesak. S desne strane se nalazi padajući izbornik u kojem su ponuđeni gotovi oblici. Ja ću uzeti za početak ovaj kolut ili alkicu koju ću malo povećati. I nakon nje ću odabrati jedan oblik koji će mi biti privjesak. Neka to bude srce. Njega ću isto povećati jer ih moram prilagoditi jedno drugom veličinom. A i bit će mi bitno da su iste visine. S desne strane ova kockica nam omogućava pogled na modele sa svih strana i na taj način si olakšavamo u radu. Kako bih spojila ova dva modela, morat ću ih približiti jedno drugom i ovaj kolut, odnosno alkica, će jednim dijelom morati ući u srce. Nakon što ih spojim, model ću morati spremiti. To ću učiniti na način da ću odabrati naredbu Export. Zatim će mi se otvoriti prozor u kojem će mi biti ponuđena mogućnost izbora formata u kojem želim spremiti svoj model. Ja ću odabrati STL zato što je to format koji se najčešće koristi u pripremi modela za 3D printanje.
Idemo vidjeti što je s gotovim modelom u STL formatu kojeg bih htjela prilagoditi. U 1-2-3D dizajnu ću otvoriti jedan model iz svoje baze. Neka to bude, evo, ključ za matice. I ovaj središnji dio želim ispuniti tako da bude jednak ostatku, odnosno da bude popunjen. Provjerit ću mjere ovog modela naredbom Smart Scale, a onda ću nacrtati jedan pravokutnik i pomoću naredbe Extrude ću ga pretvoriti u 3D oblik. Ostaje mi spojiti ova dva modela u jedan i za to ću koristiti naredbu Modify Combine Objects. To je to. To bi bilo sve za danas. Vidimo se!